Učenici gimnazije Andrije Mohorovičić knjige i bilježnice su na jedan dan zamijenili igrom, kvizovima, radionicama i pjesmom. Meni je da sad jako zabavno, zato što je zanimljivo ne tako da ću u školi raditi nešto drugo, nego samo imati normalnu nastavu. Danas nemaju učenici klasičnu nastavu, ali ovo je zapravo sve jedan oblik u stvari nastave, jer su oni sami pripremili neke radove za različite radionice ili će poslušati ono što su pripremili njihovi vršnjaci. Gimnazija slavi dan škole te rođendan Andrije Mohorovičića, znanstvenika svjetskog glasa s rijednim postignućima iz seizmologije, koji je gimnaziju pohađao u Rijeci, a na uspjehe učenika ove škole sigurno bi bio ponosan. Škola je inače poznata po uspjesima u prirodoslovnom matematičkom području, znači matematika, fizika, kemija, biologija. Imamo svoje robotičare koji već par godina idu na međunarodna natjecanja. Značajne uspjehe ostvaruju i jezičari i sportaši, te zbor koji je izveo nekoliko pjesama na svečanom programu pod vodstvom maturanta Luke. Zbor je u sastavu dvije gimnazije, znači prve Riječke hrvatske gimnazije i gimnazije Andrije Mohorovića Rijeka. Broj 30 članova i sudjelujemo na mnogim natjecanjima. Prošle godine smo osvojili srebrnu plaketu i treće mjesto na državnom natjecanju u Varaždinu. U programu obilježavanja organiziran je i niz cjelodnevnih izložbi, a tu su i razni citati na zidovima i skrivenim mjestima koje su učenici prikupljali, a održale su se i radionice, predavanja, društvene i računalne igre. Zanimljivo da su učenici sami izradili neke od tih računalnih igra vezano uz životinje i književne tekstove, pa će ovo biti nekakva svojevrsna premijera njihovih radova. Na jednom od kvizova učenici su rješavali Fermijeva pitanja. To su problemi procjene, dakle, gdje se učenicima postavljaju pitanja, na primjer, koliko je kovanica potrebno za naslagati jednu na drugu da bi dosegle visinu škole ili visinu Mount Everesta, i učenici su morali procijeniti red veličine, što je jako bitno u fizici. Društvene igre koje imaju matematičko zaleđe zabavljale su učenike prvih razreda. Pa evo, došli su prije nego što smo mi došli na zakazani termin, tako da mislim da su zadovoljni, puno je učionica. Radili su i oni sami prezentacije vezane za te igre i mislim da će biti super danas. Učenik prvog razreda i veliki ljubitelj društvenih igara Andro od kuće je ponio velik broj igara, a s kolegama je zaigrao Katan. Zanimljivo je zato što se razvija cijela priča, jer gradite svoju kao nekakvu civilizaciju, svoja sela i gradova. Učenica Berislava Srna Grgurić, sudionica prošlogodišnjeg natjecanja Lidrano na državnoj razini, izvela je monolog Krležine Barunice Kasteli. Glumom se ne bavim profesionalno, ne idem u nikakvu kazališnu družinu, ali općenito od malena volim glumiti, posjećujem s tatom predstave, izložbe i tako dalje, i onda sam je nekako tako i zavoljela, ali imam daljnjih planova da bi se profesionalno bavila glumom, tako da nadam se da ću tom uspjeti. Učenici su tako imali priliku predstaviti različite projekte i aktivnosti koje su pripremili posebno za ovu prigodu, a svaki je razred tako dao svoj doprinos obilježavanju dana škole.